U ovotjednoj emisiji Tura kulture pogledajte. U Strossmayerovoj galeriji starih majstora otvorena je izložba slika pod nazivom Slike mrtve prirode. U Nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici održana je preskonferencija povodom humanitarnog koncerta Srcem i glazbom za djecu. Donosimo vam detalje predstave Snježna kraljica koja je premijerno izvedena u zagrebačkom kazalištu Lutaka. A u intervju tjedna razgovarali smo sa redateljem Igorom Vukom Torbicom.